Agencija za sprečavanje korupcije mora donijeti novu zakonitu odluku u vezi sa zahtjevom mreže za afirmaciju nevladinog sektora da se preispita da li je predsjednik Milo Đukanović 2011. prekršio propise jer nije prijavio navodno poklon od skoro 30.000 eura, put i boravak u Dubaju. Mansi je još početkom 2019. to tražio od agencije i tadašnjeg direktora Sretena Radonjića, ali i njihova inicijativa odbijena jer se navodni put o kojem je tada javnost izvijestio predsjednik Atlas grupe Duško Knežević dogodio prije nego što je agencija osnovana. Upravni sud pak cijeni drugačije, zbog čega i naloži agenciji na čijem je čelu sada Jelena Perović da donese novu odluku.